Osječki super teškaš Luka Pratljačić jedan je od najboljih boksača i reprezentativaca ne samo u Hrvatskoj, nego i šire. Luka je to potvrdio svojim sjajnim nastupima ove godine, a sve je počelo brončanom medaljom na svjetskom sveučilišnom prvenstvu u Turskoj. Prva polovica 2022. nije bila obećavajuća, bio sam ozlijedio, pukla mi šaka, propustio sam državno prvenstvo, prvenstvo Europe, ali evo druga polovica krenula je sa ovim kampom u Americi, sa Filipom Hrgovićem i onda su počeli mečevi, evo stvarno jako dobra godina, sve jako sam zadovoljan, evo, bili su dobri turniri, dobri rezultati, sve odlično je bilo. Luka je godinu završio na najbolji način u srbijanskoj Loznici na regionalnoj ligi, ostvario je veliku pobjedu, zatim i na jakom Grand Prix turniru u Zagrebu. Bio je taj Grand Prix, poslije toga dva meča u kolu lige, regionalne lige, svi nokauti, pre rundi u minuti sam sve rješavao, tako da je stvarno bilo odlično, pogotovo taj kraj. Prije toga sam pobjedio viceprvaka svijeta, pobjedio sam Kubanca koji je bio prvak svijeta, prvak olimpijade mladih, stvarno odlični rezultati. U finalu tog turnira mi je pukla glava, 3-2 na predglasavanju su dali Austrijancu pobjedu, ali to je bilo 2 minute borbe, nisam tu mogao, to je viša sila, nisam na to mogao uticati. Tako da je sve bilo super. Luka je legitimni kandidat za olimpijske igre u Parizu 2024. jer je trenutačno najbolji hrvatski super teškaš koji pak ima uspon i sve jače mečeve iz nastupa u nastup. Idemo korak po korak, evo sada već idem jedna ekskluziva, idem sad već dalje u kamp kod Ukrajinca Vikrist Fausta 9.1. u Hamburg, tamo ću biti 2 tjedna priprema se za ovaj drugi dio sezone, tako da evo sve ide kako treba, samo da kažem ove ozljede me zaobiđu, napokon malo sportske sreće, mislim da smo tu, da je blizu sve. Luka Pratljačić ići će maksimum do kraja u svojim amaterskim borbama koje su pak i na olimpijskim igrama, a onda kad jednom pređe u profi nastupe neće se više vraćati, ističe. Još puno toga ima za pokazati i za hrvatsku reprezentaciju na velikim natjecanjima, a posebice za osječki boksački klub koji ne samo s Lukom nego i ostalim borcima bilježi povijesne rezultate i nastavlja dugu i bogatu tradiciju boksa u Osijeku.